Novim izmjenama i dopunama zakona o dječjoj zaštiti koje je parlament Srpske usvojio uvećavaju se naknade za djecu osjetljive kategorije i njegovatelje. Iz udruženja roditelja sa četvoro i više djece pozdravljaju izmjene, ali imaju i primjedbe. Novim izmjenama zakona uvećavaju se naknade i za drugo, treće i četvrto dijete, zatim za osjetljive kategorije, pomoć za opremu novorođenčetu i primanja roditelju-njegovatelju. Iz Fonda za dječju zaštitu kažu da je najznačajnija promjena uvođenje prava na dječji dodatak za prvo dijete, što do sada nije postojalo. Pored toga uvećavamo dječji dodatak za drugo, treće i četvrto dijete. Za drugo i četvrto dijete dječji dodatak se uvećava za 100%, znači za duplo. Bilo je nekad, trebalo u stvari da bude u isplat sad u ovoj godini 48,60 dječji dodatak za drugo i četvrto dijete, sad će biti 97,20. Tako isto i za treće dijete i djecu sa posebnim potrebama, znači povećavaju se iznosi za treće dijete u iznosu koji je nekad bio oko 100 komercijalnih maraka, sad će biti oko 140, a za djecu sa, znači djeca koja su vulnerabilne, znači kategorije, to je sa nekih 115 maraka, skočit će na nekih 170, tako da imamo tu jedno značajno povećanje. Iz udruženja sa četvoro i više djece kažu da pozdravljaju izmjene, ali da imaju i određene primjedbe. Zašto nije obuhvaćeno 5, 6, 7 i svako naredno dijete? Iz jednog prostog razloga što nije riječ o velikim novčanim sredstvima. Ja i ovaj puta pozivam Resorno ministarstvo zdravlja i zdravstvene zaštite djece, javni fond za zdravstvenu zaštitu djece, vladu Republike Srpske, da pronađu načina i uvrstimo tu djecu, da ne vršimo nikakvu diskriminaciju djece iz jednog prostog razloga što je riječ o vrlo malim sredstvima. To su sredstva na nivou Republike Srpske, na godišnjem nivou koja sigurno kreću od 100 do par stotina hiljada konvertivnih maraka koje se sigurno mogu uštediti na bilo kojoj stavci u budžetu Republike Srpske. Da bi svako dijete imalo naknadu, predstavnici višečlanih porodica predlažu zakon o majci koji bi riješio sve probleme sa kojima se suočavaju te spriječio odlazak kompletnih porodica iz BiH. To je zaista pronatalitetna politika, jer do sad se podrazumijevalo resurs da imate vazduh, imate vodu i tako se podrazumijevala i majka, da će ona rađati djecu, međutim stvari ne idu tako. Ovo vrijeme kaže da vi morate da zaštitite najvažniji resurs koji imate u jednom društvu, a to je vaše stanovništvo. A majka je ta koja rađa dijete, ne rađa ga bandera, nego majka. Ako ta majka ujutro ustane i razmišlja da li će imati za doručak, da li za ručak, da li za večeru, da li će moći djetetu da priušti elementarne stvari, ta porodica se okreće i odlazi sa ovih prostora. Iz udruženja 4+ kažu da bi se zakonom o majci uveo materinski dodatak na koji bi imala pravo svaka majka po osnovu svakog djeteta, bez ikakve diskriminacije po osnovu broja djece ili nekog drugog uslova, bez obzira da li je zaposlena ili ne, koje je političke ili druge pripadnosti. Cilj je između ostalog povećanje nataliteta i zaustavljanje iseljavanja stanovništva.